Jadni bakrani. Jedva da su zaboravili da je na ovom platovu bila ona strašna koksara, a sad im sa suprotne obale prijeti drugi crni neprijatelj. Ulazimo u pogone luke, na trenutke jedva vidimo. Koja prašina. U posljednjih nekoliko godina oko 4,5 tisuće četvornih metara mora nasuto je ugljenom i željeznom rudačom, cementnom prašinom i drugim otpadom. Auto ćemo lako, ali tko će oprat pluća bakrena? I duša im je ranjena. Dovoljno da je ovako prljavo, dovoljno da su sve barke crne, dovoljno da je more crno, ceste, sve je prljavo. Kafić s pogledom, upravo za brojenje tona toga crnog zlata. Ponekad stvarno ta rudača zapraši, kad se refuli dignu, onda je stvarno nemoguće. Stav je krca tog ugljena non stop, ne mogu otvoriti prozore, ljeto je, ne mogu na terasi provoditi vremena, pripopiti kavu, zato što je loše. I gradu dozlo grdilo. Nakon godina prepiski s lučkim šefovima, odlučili su ih tužiti. Podnijet ćemo kaznene prijave protiv odgovornih osoba u luci Rijeka i u lučkoj upravi Rijeka. Kaže bezakonje, nema ni projektne dokumentacije, ni studije utjecaja na okoliš. Gradonačelnik je usput HDZ, luka i uprava SDP, ali nema veze. Ne može biti političko pitanje zagađenja zraka, uništavanje podmorja i atak na zdravlje ljudi. I kaže, ovo je pitanje zdravog razuma. Toga se i bojimo. O detaljima ekocida razgovarat ćemo s gradonačelnikom Bakra Tomislavom Klarićem, kojeg uživo pozdravljam u Rijeci. Dobar vam večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašim gledateljima. Što kažu analize, kakva je kvaliteta zraka u Bakru? Pa eto, mi se već čitav niz godina od 2005. borimo i sa lukom Rijeka i sa lučkom upravom. Grad Bakar je preko 100.000 kuna uložio u mjerenja kvalitete zraka da bi im dokazao da te ledeće čestice ugljene rudače zagađuju zrak. Nepobitno je utvrđeno da je kategorija zraka u Bakru zbog ovakvog rada luke nažalost druge kategorije. Izradili smo akcijski plan. Prošle godine u 2. mjesecu dostavili i Ministarstvu zaštite okoliša, luci Rijeka. Do danas nismo dobili nikakvog popratnog odgovora. Dakle, nema odgovora iz ministarstva, a što kažu inspekcije? Permanentno se iz mjeseca u mjesec, kad god se dogode ekscesne situacije, i gradske službe, ja osobno, ali i brojni građani prijavljuju. Izlazi na teren jedino inspekcija Ministarstva zaštite okoliša. Njihova pouka o pravnom lijeku je jedina da naloži luci da teret zalijeva vodom kako ne bi prašio, što je naprosto smiješno. Vidi se naprosto devastacija i ove snimke koje ste vidjeli govore više od riječi. Definitivno taj prostor se nasipava. U ovom trenutku su prevršili svaku mjeru, budući da su na taj nasipani prostor do samog mora sad počeli deponirati i ugljenu rudaču. To sve događa posljednjih mjesec dana. Najavljuju se novi brodovi, vagoni su krcati rudačom i na kolodvoru Škrljevo u našoj industrijskoj zone čekaju i ne znamo što čekaju. U svakom slučaju iz dana u dan situacija je sve kritičnija. Najavili ste kaznene prijave, međutim stiglo je priopćenje, odgovor iz luke Rijeka i lučke uprave da rade sve prema zakonu, da je sve u skladu s koncesijom. Koji se onda tu interesi kriju? Ovdje se kriju isključivo interesi profita, prikazivanja ogromnih tona preveženog tereta. Interes financijski grad apsolutno nema nikakav. Dapače, radi se o vrlo malom broju zaposlenika koji rade u samoj luci. Međutim, postoje i druge stvari koje su ovdje definitivno na rubu zakona, a da ne kažem da su brojni zakoni ovdje i prekršeni. Naime, transportna traka koja se nalazi u luci je prastara, nije godinama obnavljana, oplate zaštitne s nje su potpadale, niko ih ne mijenja.
Najbolje su vidjeli i danas novinari na tiskovnoj konferenciji o čemu se sve tu radi. Dobro. A što se tiče kaznene prijave, ona definitivno ide i ne samo to, obratit ćemo se i europskim institucijama. Dobro, i za kraj jedne rečenice, je li točna informacija da je ugovor o koncesiji između Lučke uprave i Luke Rijeka proglašen poslovnom tajnom? Tako je, mi smo zatražili čitav niz dokumentacije od Lučke uprave Rijeka, dobili smo pismeni odgovor od ravnatelja Lučke uprave, gospodina Mezaka, da nam ne može dostaviti niti ugovor vezano za koncesiju, niti ugovor o nabavci Samsungove dizalice prije 10 godina koja košta proračun države $30 milijuna bez kamata i ti ugovori su proglašeni poslovnom tajnom i to je naveo kao razlog zbog čega nam ne može ih dostaviti, pa ćemo vidjeti s ovim kaznenim prijavama kamo će to sve odvesti. Gospodine Klariću, hvala vam puno na uključenju u Treći dnevnik.